Čuli smo, braći i sestre, u Svetom Evanđelju, u tom vrhunskom svjedočenju svetih i spasonosnih istina Božih, koje nam je sami Gospod ostavio, a u čije dubine nas uvodi Duh Sveti koji jedini poznaje dubine tih istina i koji nam ih kroz Svetu crkvu otkriva, a Sveto Evanđelje, pa i ovo koje smo danas čitali na dan praznovanja Svetoga Jovana Bogoslova, jeste plod i posljedica djelovanja Duha Svetoga, jer ne može jedan prosti ribar da poznaje tajne koje su iza anđelske umove sakrivene, ako kroz njega ne govori car angela. Tako da to treba da smatram velikim blagoslovom i da kad god imamo ovu mogućnost da u crkvi, na liturgiji, ali i mimo liturgije slušamo ili čitamo riječ Božju, da budemo veoma, veoma pažljivi. Kao što su bili pažljivi i u toj pažnji jednodušni i oni koji su, čuli smo to u djelima apostolskim, slušali propovjed apostola Filipa. A zahvaljujući toj pažnji i dejstvu velike Božje sile, oslobodili su se magijskih okova u kojima ih je držala zloba demonska preko jednog od medijuma onog vremena, Simona Maga. Tako da i mi ne možemo da se oslobodimo magije zlih pomisli i tih isparenja pale ljudske prirode, kojih nije malo u nama, ako ne budemo čvrsto pažnjom stojali uz riječi Božije. Smo čuli danas u Svetom Evanđelju kako Gospod otkriva i odgovara na pitanje onog naroda šta da činimo da bismo otvorili djela Božija. A on odgovara i kaže, djelo je Božije da vjerujete u onoga koga on posla. Na taj način on otkriva čitav jedan bezdan promašenih investicija, uzaludnih pokušaja, zaludnih nadanja, a sve to predstavlja armaturu za zidanje nečega što će se prije ili kasnije razrušiti, jer nije nazidano na kraju ugaonom kamenu Hristu, nije zidano vjerom. E sad, kakvom vjerom? Vjera prava, vjera spasonosna, vjera pravoslavna, to je vjera koja se ne vjeruje lako i sam čovjek po sebi ne može da je ima. Mi, nažalost, danas svjedoci smo, iako je to vrlo mali broj ljudi koji sebe drže, eventualno potpisuju kao pravoslavne, nekad u mnjenju misle i da jesu, ali najčešće ipak to nije pravoslavna vjera, nego plod maštanja, fantazija, emocija i nekih jako površnih očekivanja i želja. A pravoslavna vjera jeste vjera izazvana silom i dejstvom Duha Svetoga, koja se projavljuje kroz vjeru da je Isus Hristos, ovoploćeni Bog, vaistinu Sin Boži. I to ravan Otcu po svemu, i po prirodi, i po časti, i po vlasti, i po sili, i po dejstvu.
Samo takva vjera je prava vjera, pravoslavna vjera, apostolska vjera. I samo takav čovjek može da tvori djela Božja, tačnije djelo je Božje u nama kad vjerujemo u Isusa Hrista kao u njegovoga jedinorodnoga sina. Ako nema te vjere u nama, znajte, braće i sestre, da nema Boga u nama, Boga Duha Svetoga. Ono potencijalno ima, ali ako ostanemo u takvoj neopredijeljenosti po pitanju našeg odnosa prema Sinu Očevom, to onda nije dobro, ne piše nam se dobro i neće biti dobro. Isti sveti Jovan Bogoslov, koji je jako važno da znamo da se ne bismo igrali, jer nije vrijeme za igru, no za spasenje, a spasavati se ne možemo bez spasitelja i onih koje nam je on delegirao, dakle poslao, apostol Jovan nije neki slobodni šetač, pa eto ide, pa iz neke dokovice svjedoči što je vidio, što je čuo, što je opipao, nego je on delegiran, nije je sam i Bog poslao da ne govori, ne samo njega, no sve svete apostole. On kaže da ako u nama nije vjera da je Isus Hristos ovaprošteni Sin Boži, ako ne vjerujemo u njega kao takvog, znači da u nama djeluje duh Antihrista. To tako on kaže. Svaki onaj duh koji pokreće naše misli, naše osjećanje, našu volju. Pritom to treba mjeriti na dnevnom planu. Ne može se živjeti od one vjere koja se začela u tebi prije 10 godina. Pa si ti nekad zaista lijepo vjerovao, juče si se dobro osjećao, dobro vjerovao, pa će to tako do penzije da te. Ne. To je borba, jer duh Antihrista, to je agresivan duh, to je duh koji se ne miri sa porazom i on nas bukvalno u stopu prati. To što si juče bio dobar, ne garantuje da danas nećeš iznevjeriti, izdati, prevariti. Kroz predubu sebe usmrtiti. Zato je mnogo važno da budemo u sinau Duha Svetoga i da se voljno držimo te vjere i ispovijedajući je i njome se nadahnujući, hraneći. Ako toga ne bude, u tom vakumu naći će mjesta Duh Antihrista i pokupit će naše misle. Evo, ako se i ove bavite trezveno umljem, ako i ove pratite sebe na dnevnom planu, vrlo lako možete da uočite da veći dio dana je pokraden i da je vrlo malo ostavljeno za ne usputno osjećanje na ime Božje, nego nastajanje pred njim u Duhu Svetom, kad se kaže u Duhu, misli se u Duhu Svetom i u istini da je on zaista jedinorodni Sin Boži koji je radi tebe i radi tvojeg spasenja, dakle i spasenja svi u nas, sišao sa nebesa i da je tu neprestano. Tako da, sudeći po ovom, a ne možemo suditi po drugom, jer ipak je naša crkva i naša vjera, vjera apostolska i apostolske kriterijume moramo poštovati, sudeći po tome, naš život treba da bude jedno stajanje pred Bogom i u Bogu. Jer On je, baš takav, sa nama u sve dane do svršetka vijeka. Evo vidite i kroz ovu svetu liturgiju, On se javio i svojim tijelom, i svojom krvlju, i svojom riječju, i svojim duhom, i svojom ljubavlju. Tako da nam je moćno, božanski moćno oduzeo svaku mogućnost da naš nemar opravdamo pred njim. Jer, kako i sam kaže, da nisam došao, da se mi nismo srijetali, da
da nisi kršten u moje ime, da nisi miropomazan mojim duhom, da nisi slušao moje riječi, da nisi slušao sveto evanđelje, da se nisi pričašćivao mojim tijelom i mojom krvi, da nisi čuo za sve moje svetitelje, da nisi čuo za moju majku, za sve mučenike, ti onda grijeha ne bi imao. Međutim, pošto sve ovo ipak jesi, onda u slučaju da izabereš grijeh, nemaš opravdanja. To je već pitanje izbora i svjesno prihvaćenog poraza, čije su posljedice vječne i nesagledive. Tako, braćo i sestre, da se nadahnjujem pravom vjerom. Nemojte, kad smo već pravoslavni, da improvizujemo. Improvizacija je za nepravoslavne, za ljude paganskog duha, ne zna Božu, površno, ovako mislim. A pravoslavlje, kako rekao smo, uzima te mogućnosti, jer ne može nimašta da se osloniš, te da bi se opravdao kao nisam znao ili da sam znao, ja bih to i učinio. Mi nemamo, odavno nemamo to opravdanje, imamo slobodu da izaberemo pogibiju, imamo slobodu da se priklonimo i pričestimo životu. Evo vidite i primjer svete Emilije. Kako moćan primjer. Ona je kao djevojka izabrala djevstvenost. Njoj nije bilo do udaje, do braka, do rađanja. Ali, kad je osjetila da je promisao Boži takav i volja Božja takva, da se ipak tim putem krene, ona nije imala nikakav problem, nije upadala u nezdrave krajnosti. Prihvatila je volju Božju zato što je prihvatila tajnu spasenja u tajni ovopoćenja. Nje se čvrsto država i ona ne samo da je primila tajnu braka, nego je izrodila 9 rođaca, od čega njih 5 se i posvetilo. Sveti Vasilije Veliki, majka ga rodila, koja majka Emilija i Grigorije Niski, tu su veliki bogoslovi naše crkve i naslednici apostolskih učenja, svjedočenja i predanja. Tako da čovjek kad je u toj vjeri, kad je u Duhu Svetom, on onda može sve, slobodan je duhom i ne ograničava se samo svojom voljom, makako ona na izgled sveta bila, nego će se pokoriti volji Božjoj, promislu Božjem i onda će biti sve dobro, kao što i u slučaju svete prepodobne Emilije, pa će Gospod njoj po stare dane da ispuni tu želju, pa se svojom čerkom, svetom Makrinom i da ustroji manastir i da poživi u tom duhu i u tom tihovanju. Zato je mnogo važno, braći i sestre, da i ova naša vrlo kvizava vremena budemo utemeljeni na tvrdom, nepokolebljivom temelju naše pravoslavne apostolske vjere i da se i u nama vide djela Božja. A djelo Božje je, gledajte kako je to na izgled skromno, kako je van one progresije manijakalno depresivnih aktivnosti ovoga vremena užurbanog, na robijaški tipiki rad spremnog i zagrijanog, kako je to vrlo jednostavno. Djelo Božje je da vjeruješ da je Isus Hristos jedinorodni Sin Nebeskog Oca i u Duhu Svetom, jer kad se kaže djelo Božje, misli se na dejstvo Duha Svetoga koji od Oca ishodi i da sve to prepoznaješ, opituješ, dakle živiš unutar svetotajinskog prostora njegove crkve, to jest njegovog tijela, svete crkve apostolske i pravoslavne. To ti je djelo Božje. Čovjek koji vjeruje
a on će nešto i uraditi iz te vjere, nesporno, ali se neće zanositi da tim svojim radom sebe spasava ili da mu da neku vrijednost koju on bez vjere apsolutno ima. Ako vjerujemo, onda je dosta da postojimo, dosta je da dišemo, dosta je da prisutni budemo i vjerujte, i oni koji su oko nas imaće koristi ne od nas kao takvi, nego od Boga koji kroz nas djeluje tako što nas uči da vjerujemo u njegovog sina, onako tiho u srcu i umu prizivajući njegovo ime Gospode Isuse Hriste, Sine Boži pomiluj me. To je djelo Božje. Svi velikani naše crkve disali su tom vjerom, a onda po promisu Božjem Bog je davao i plodove te vjere, evo i sveti Vasilije Veliki, nesagledne su posljedice djelovanja Božjeg kroz njega, a vjerujte, u njegovom srcu bilo je bezmoglije, tihovanje i vjerovanje da je Isus Hristos Sin Boži i da je on jedini spasitelj svijeta koji nas spasava uz sebe. Pa eto i mi da počinemo tom vjerom, da ju držimo do kraja, jer ona je napanuta sa svih strana, vjerujte, na dnevnom planu odašilju se ognjene strijele, nečastivo moramo stražiti na njom, paziti je kao najveću vrijednost, a Bog će takvom pregovacu i podvižniku biti na pomoć. I on i Majka Božija i svi svetitelji, sveti Arsenije, veliki koga da nas slavimo. Također, ajde samo što da dodamo, jer je veliko je ime, nije običan svetitelj, nego veliki. I on je bio čovjek visokog ranga, vrlo cijenjen na rimskom dvoru, od ogromnog povjerenja. Bile su mu povjerene djeca rimskog imperatora na vaspitavanje, međutim u jednom trenutku on je to sve ostavio, otišao u pustinju i tamo vrlo pasivno, tihovo sozrcavajući svim svojim bićem tajnim spasenjem i tajnim obraćenjem Hrista, Boga našeg. Kome, evo i od nas ovoga sabranja, i slavoslužje i poklonjenje, a daj Bože i u Carstvu nebeskom vječno i besplatno blagodarenje. Amen. Amen. Hristos vas Hristos.